Esselamu alaikum, opet ja. Prijatelji koji mene prate na Whatsappu, ja sam već bila najavila da ću pričati o jeziku danas. Kako učiti bosanski, kako za strance učiti bosanski i tako dalje. Mislim, ja sam došla oko 2000-te tu i iskreno nisam znala drugi jezik strani. Malo sam engleski znala, koji najosnovnije svoje potrebe da riješim i sam toga nisam imala izlaza i srećom nisam znala dobro engleski, vjerovatno ne bih ni znala bosanski kako treba, ali na kraju sam učila ovaj jezik na najbolji mogući način i završila sam fakultet i nastavila sam dalje i dalje obrazujem se na bosanskom jeziku, tako da nije nemoguća. Grešaka imam, naravno, ali nastavljam dalje učenjem, što mene motivira da je svaki dan neki novi riječ naučim, neki novi koncept skontam, da je razumijem sve što se govori, što se može da kaže. Uglavnom, kad sam ja došla, stanje je bilo tako da su meni savjetovali sestre koji već znaju iskustva imaju sa učenjem jezika. Oni su mene savjetovali da je na ovaj način učim, da uzmem jednu knjigu da naučim napamet neke stvari i meni je trajalo podugo da ja skontam kako ja učim jezik, pošto nisam nikad na tom radila. Znate, kad učite u školu, jezik to nije najosnovnije način koji učite, nego kako učitelj kaže, tako nastavljate, pogotovo nismo imali neku kreativnu nastavu i za engleski i za arapski koji sam ja u medresi u Imam Hatibu učila. Tako da to je meni bilo glavno otkrivanje šta ja volim, najbolji način kako učim. Poslije te savjete da naučim neke stvari na pamet i da dođem je bilo preteško i neizražavanje, nemogućnost izražavanje sebe mi je bilo najteži problem. I prije nego što sam upisala kurs, počela učiti najosnovnije bosanskog, sam imala prava teško trenutke gdje nisam mogla ni da izražavam, ni da i kažem i da je padnem u padnem u depresiju i da počnem plakati usred razgovora nečega sa ljudima i čak sam znala govoriti glupa sam, neću nikad naučiti, a nije tako. Uglavnom, poslije nekoliko mjeseci sam skontala da ja nisam osoba koja uči iz gramatika, iz knjige, iz tekstova, nego po sluhu. Ja sam inače takva bila, ali nisam znala. Znači, dok nisam iskušavala sebe kako šta učim, nisam ni znala. I onda sam u jednom trenutku primijetila da je stvari koje idu uz muziku, da je puno lakše pamtim i tekstovi pjesama puno lakše pamtim. Recimo, kad sam došla, možda nisam ni imala mjesec dana u Bosni, sam pjevala sa devojkama pjesmu Plave Božje prestolje, koju sam ja nekad u Turskoj slušala i učila. Tad nisam znala dobro bosanski nikako, ali sam tekst odlično otpjevala i mislim, sve sam onako kako da znam taj jezik. Čak mi je jedna prijateljica rekla kako možeš da pjevaš ovo, a ne znaš taj jezik. Tako da, tad sam ja razotkrila da je na taj način učim. I onda sam isforsirala pjesme. Najviše tad je izlazila, tek ja mislim da je izdata bila album Dino Merlinovo Godinama. I taj album sam znala napamet, znači svaki riječ bukvalno. I najviše sam družeći sa prijateljicama naučila. Kako? Recimo, nalazim svoju prijateljicu Eminu ili Almu i zove me, gdje ideš? Ona ide na fakultet. Idem sa njom u fakultet, dobijem dozvolu od profesora, slušam predavanje, poslije gdje ideš? Idem u biblioteku da učim, idem sa njom u biblioteku, sjedim sa njom, učim i tako dalje. I čak sam znala biti dosadna devojkama od jutro u 8 sati do navečer, od neke kafe do neke izlazaka sve vrijeme i onda sutra zovem ja isto tu prijateljicu, ona se ne javlja. Mislim, upravo su bili, tako da sam najviše na taj način učila.
družeći i onda sam vidjela da posjedujem taj sposobnost da snimam kako se priča i da odglumim taj dio. Naravno imam još uvijek akcenta, što neću nikad biti. Druga pitanje, je li bosanski težak? Yes. Bosanski je jedan od kvalitetnih jezika, jakih jezika, gdje ja uživam stvarno i slušati kad se kvalitetno naravno govori i uživam pričati na tom zato što je, ima ogroman prostor za kreativnost i prekvalitetnih riječi. Ne govorimo o germanizmu, turcizmu, znači taj prvobitni bosanski srž, staroslovenski jezici od kojeg je dobivamo osnovu za bosanski jezik je toliko lijep da je u nekim trenucima moram reći, u nekim trenucima doživljavam da je da dalje pričamo i da znamo koristiti taj crkveno-slovenski jezik koji je sastavlja sve ovo područje južnoslavenskih jezika i zato što ima takav lijep osjećaj, ima takav lijep koncept da te razumiju svi i Bugari i Makedonci i Slaveni, svi znači i čak jedan od najdražih stvari koji ja makar doživljavam kad slušam nešto, vrlo često slušam ove dječje neke programe na ruskom jeziku, djeca voli Mašu Medveda, imaju, jedno vrijeme su slušali Fiksikija i kad sam to slušam i znaš, nalazim jednu rečenicu koju razumijem samo zato što znam bosanski i mi je bude predraga, tako da bosanski jezik prejak, prekvalitetan, jezik je težak za učenje, ima puno izuzetaka, ali nije nemoguć. Sad, kad gledam poslije toliko godina, kad sam učila engleski ima neki svoj fazon, volim engleski učiti, volim pričati, volim slušati engleski, pogotovo britanski, ali engleski ima nešto, recimo na bosanskom jeziku, na makedonskom, bugarskom, koliko sam ja mogu da skontam, mislim stvarno ja volim da njih pratim, ima ta neka jačina, jasnoća, tečnoća, hajmo, kako se to tako izraziti, da je prelijepo se može izraziti stvar koju želite izraziti. A na engleskom sad već, kako se piše, kako se čita, ta konfuzija dovoljno za mene za početak, više nisam sigurna kome šta hoće da kaže. Tako, otprilike o jezicima, kako sam učila, kako da se učimo i tako dalje. Meni je pouka od svega ovoga, koji sam ja sam sebe izabrala od svoje priče, je to da je uvijek trebam pitati, sebi se pitati posao koji želim da radim ili postignuće koje da napravim, da pitam kako. I uvijek ne mora biti onako kako svi rade. Ne mora biti onako kako su preporučeni. Trebam nalaziti sebi uvijek načina kako to najbolji funkcioniše za mene. I to meni mom psihu makar daje ogromno olakšanje da mogu svašta nešto raditi, da mogu biti po svemu svećemu, zato što niko ne može diktirati kako ću ja neke stvari raditi. I uvijek imam gdje je lijepa strana sebi, da je otkrijem u sebi, da sa tim budem zadovoljna. Nadam se da ste svi dobri, zdravi, sigurni u svojim kućama. Uživajte u ovom lijepom danu. Hvala vam što ste podijelili jedan dio sa mnom.